Novac koji vam Bog želi dati nije tamo gdje su trendovi, nego tamo gdje je Bog. Koji su trenutni trendovi? Kratki video zapisi koji privlače našu pažnju, ali ne ostavljaju dublji trag u našem životu i umu. Eksplicitan sadržaj uvijek je bio prodajna točka broj 1. Kako brzo zaraditi novac bez ulaganja i najmanjeg truda. Prodaja vlastite privatnosti javnosti. Gledati druge ljude kako rade stvari satima. Ovi trendovi mogu se opisati jednom riječju. Taština. Naravno da možete tako zaraditi novac, i to mnogo, ali zapitajte se, je li Bog išao s vama na tom putu ili vam nešto nedostaje, jeste li možda sada na stranputici? Novac se može zaraditi na mnogo načina, međutim, uvijek bismo trebali izabrati plemenit put primanja novca. Ne krađom, lažima, manipulacijama i stvaranjem maglovitih sadržaja, kojih se u budućnosti nitko neće sjećati. Umjesto toga stvaranje i zarađivanje novca trebalo bi blagosloviti druge, imati pozitivan utjecaj na ovaj svijet i transformirati nas da postanemo više ljudi. Jedan od kraljeva u Jeruzalemu je povukao sljedeći zaključak na kraju svome životu, nakon što je stvarno sve postigao što se na ovome svijetu može postići. Ipak, kada sam sagledao sve što su moje ruke učinile i što sam mukom postigao da postignem, sve je bilo besmisleno, jurnjava za vjetrom. Ništa nije stečeno pod suncem. Tko voli novca, nikad mu nije dosta. Tko god voli bogatstvo, nikada nije zadovoljan svojim prihodom. I ovo je besmisleno. Pavao nam daje mudre izreke što se tiče novaca. Ako postoji dobitak koji želite, ima mnogo toga da se dobije u pobožnosti u kombinaciji sa zadovoljstvom. Uostalom, ništa nismo donijeli na svijet, a sigurno ne možemo ništa ni iznijeti. Ako imamo hrane i odjeće, trebamo biti time zadovoljni. Ljudi koji žele biti bogati, naprotiv, padaju u iskušenje i zamku, te u mnoge glupe i opasne požude koje utapaju ljude u pustoš i uništenje. Ljubav prema novcu, vidite, korijen je svega zla. Neki su ljudi bili toliko željni da se obogate da su odlutali od vjere i bolno se nabili na kolac na nekoliko načina. Ali vi, muškarci i žene Božji, morate pobjeći od svega ovoga. Umjesto toga, jurite za pravdom, pobožnošću, vjerom, ljubavlju, strpljivošću i blagošću. Ali što je s ljudima koji su bogati u sadašnjem svijetu? Pa, i njima Bog ima riječ dvije za reći. Vi, koji ste bili blagoslovljeni financijskim obiljem, nemojte o sebi imati previše mišljenja. Ne usmjerite svoje nade u nešto tako neizvjesno kao što je bogatstvo, već u Boga koji nam bogato daje sve u čemu možemo uživati. Trebate činiti dobro, biti bogati dobrim dijelima, velikodušni i voljni dijeliti. Na taj ćete način sakupiti sebi dobar temelj za budućnost i time steći život koji uistinu jest život. Ne dajte se ugurati u oblik koji diktira današnje doba. Umjesto toga, preobrazite se obnovom svojih umova, tako da možete razraditi što je Božja volja, što je dobro, prihvatljivo i potpuno. Ako živimo po duhu, složimo se s duhom. Ne trebamo biti umišljeni, puni provokacije i ljubomorni jedno na drugo. S druge strane, možda ste na suprotnoj strani. Možda ste trenutno potplaćeni i rob svom poslodavcu. Dajete sve od sebe, ali za poslodavca ste samo zamjenjivi broj i sav vaš trud necijenjen. Okruženi toksičnim radnim opterećenjem ili čak okolinom, stalno se pitate je li to uistinu Božja volja za vas. No to nema veze s Božjom voljom, nego s vama samima. Stalno naići na nedovoljno plaćene poslove, unatoč tome što radite do kosti, znak je nedostatka ljubavi prema sebi.
U svojoj podsvijesti mislite da ne zaslužujete više, da ne radite dovoljno i da niste dovoljno dobri za bolju poziciju i više novca. Ali to je laž. Ako želite uspjeti u svome poslu, prvo morate poraditi na ljubavi prema sebi, a ne na okolnostima vašeg radnog mjesta. Bog je rekao: ljubi bližnjega svoga kao sebe. Dakle, prvi korak ljubavi je voljeti sebe, prihvaćanje svega što jeste, svoje tijelo, dušu i duh. Jer to je ono što Bog čini. Kao otac pun ljubavi, on ne vidi kao prvo vaše nedostatke kada vas promatra. On vidi kako si lijepa, jedinstvena kreacija, pjeva pjesme radosti nad tvojim životom i oduševljen je sa tobom. On je ponosan na tebe. I također nas želi blagosloviti, tako da ne moramo živjeti u situaciji žrtve i ropstva. Njegova ljubav, njegova je glavna motivacija da oduševi i utješi svoju djecu obilato nas blagoslivljajući. Jahve će te učiniti glavom, a ne repom. Bićeš samo na vrhu, a ne na dnu, ako budeš slušao zapovjedi Jahve, Boga svojega. A jedna od ovih zapovjedi je voljeti sebe. Čak što više, Bog nam govori kako je ljubavi prema Bogu, bližnjemu i sebi najvažnija od svih zapovjedi i ispunjava cijeli zakon. Zato se odvratite od svoje mržnje prema sebi i zamolite Gospodina da vam pomogne vidjeti sebe njegovim očima ljubavi. Ovaj tjedni stih za meditaciju nastoji vas podsjetiti da dopustite svom umu da se transformira prema razmišljanju poput kraljevstva, a ne poput svijeta, bilo da radite na izgradnji posla, da ste financijski blagoslovljeni ili u promjeni uma što se tiče voljeti samoga sebe. Odvrati oči moje od bezvrijednih stvari. Sačuvaj mi život po svojoj riječi.